ono što Bosna i Hercegovina, kada su mladi ljudi u pitanju, treba da uradi je prije svega da stabilizira političku scenu unutar sebe i da razvija ekonomiju i razvije čitav sistem posticajnih mjera kako bi mladi ljudi ostajali ovdje u našoj domovini. Iz Bosne i Hercegovine ne samo mladi ljudi, nego i cijele porodice odlaze ne samo zbog toga što nema radnih mjesta, što nema dovoljno posla, nego odlaze i zbog nepovjerenja u postojeći politički sistem. Ljudi jednostavno više neće da trpe ovu nestabilnu političku scenu, hoće da imaju stabilnu političku scenu, stabilan sistem, sistem u kojeg će imati povjerenje. I to je ono o čemu ću ja danas razgovarati sa ovim mladim ljudima. Inače, meni je ovo druga aktivnost, evo ovdje u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, kako sam primio dužnost u protekli 5 mjeseci. Ja sam koncem prošle godine pozvao najbolje studente svih univerziteta u Bosni i Hercegovini. To su mladi ljudi koji su diplomirali čistom desetkom. Primio sam ih ovdje iz budžetske rezerve kojom ja raspolažem kao član predsjedništva naše zemlje. Sam im dodijelio određene nagrade i mislim nastaviti sa ovom vrstom aktivnosti. Mislim da budem u stalnom kontaktu sa mladim ljudima. Ja vjerujem da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine, ne samo mi individualno kao članovi predsjedništva, preuzeti ove aktivnosti. To bi tek onda bila prava stvar, da predsjedništvo Bosne i Hercegovine u punom sastavu primi jednu ovakvu delegaciju ili brojne druge delegacije iz cijele Bosne i Hercegovine i da onda razgovaramo o tome šta nam je činiti, šta je to što najbolje treba da uradimo kako bi svim ljudima u ovoj zemlji, bez obzira gdje žive, u okviru toga, naravno, i mladim ljudima bilo što bolje. Mnogo mladih ljudi odlaze iz ove zemlje. Možda neće svih 70% koliko ih želi otići u zemlje otići, ali to je dovoljan pokazatelj da u ovoj zemlji nije dobro. Institut za razvoj mladih KULT evo ovom prilikom omogućava ponovo mladim ljudima da razgovaraju i sa jednim od članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Na taj način nadamo se da će i predsjedništvo zauzeti se za bolji položaj mladih i na taj način doprinijeti da mladi ljudi ne idu iz zemlje.